23. derbi Svetoga Duje dobio je Hajduk s 5-2. 7 golova, 7 različitih strijelaca, sadržajna utakmica, lijepa za gledatelje. Split je igrao otvoreno, došao se nadigravati, ali je naletio na raspoloženog domaćina. Poljud je nakon 45 dana otvorio svoja vrata. Hajduk nakon slavlja na Maksimiru imao je priliku bodovno se izjednačiti s Osijekom u borbi za treće mjesto. Splitu se Cibalija primaknula, tražili su crveni iznenađenje na Poljudu. Prije početka utakmice Nikola Vlašić je dobio dres s brojem 100 za 100. nastup, koji je istina bio protiv Slaven Belupa, ali tada je Hajduk igrao bez gledatelja. Kario je u odnosu na maksimirsku postavu promijenio trojicu. Ismaili umjesto Tudora, Toma Bašić umjesto Savasa i u vrhu napada Ohanza umjesto Futača. Formacija je ista, 4-3-2-1. Split je u posljednji trenutak ostao bez bolesnog Duke, pa je na golu Kukić, a Krapović je ostao vjeran trojici u zadnjem redu. Tomičić iza napadača, Ugrine i Pešića. Ugrina je u posljednji trenutak zamijenio već najavljenog Jovanovića. Početak oprezan s obje strane. Prva ozbiljna situacija bila je za Split. 10. minuta, Ugrina je prošao Memolu, ali njegovu opasnu loptu kroz peterac nema tko skrenuti u gol. Minutu kasnije, 11. red za Hajduk. Memola u prodoru, prvo je prošao Pešića, pa zatim i Jurendića, nakon čijeg starta pada. Vlašić je sigurno izveo kazneni udarac u golmanovu desnu stranu. Trećim golom Vlašića Hajduk je od 12. minute u prednosti 1-0. Novi pokušaj je Hajduka, vidjeli smo u 21. minuti. Probao je Toma Bašić s desne strane, gađao je bliži kut, zamalo neprecizno. 13 minuta kasnije i Vlašić se okušao, ovaj put s lijeve strane s vrha 16-terca, Kukić je odbio, ali nema nikog od Hajdukovih igrača koji bi loptu pospremili u gol. Uslijedio je period puno bolje igre crvenih. U 37. minuti ubačaj Pešića otklonjen, ali onda je probao Tomičić s lijeve strane u bliže rašlje, no stipica je spreman. Minutu kasnije Tomičić je petom proigrao Pešića, koji je našao prostor za udarac, sa vrha 16-terca gađao suprotni kut, ali se ispriječila vratnica. To je bio nagovještaj izjednačenja, koji je došao minutu kasnije u 39. Jakić je na centru dobio zračni duel, Pešić prebacio za Tomičića koji ulazi u 16-terac i kroz noge stipice pogađa za 1-1. Bivši igrač Hajduka nije slavio pogodak. Split je nakon 660 ligaških minuta ponovno zabio. Hajduk ipak na poluvrijeme odlazi s prednošću. Pogodak u 45. minuti za 2-1 nakon velike greške obrane Splita. Hamza izveo slobodan udarac, lopta je išla kroz 16-terac i pored dosta igrača crvenih nitko je nije izbio. Tek Ugrina kratko glavom. Ohanzin pokušaj prvo brani Kukić, ali Nižićev nije mogao. Početak nastavka nije mogao biti bolji za Hajduk. 47. minuta 3-1. Lopta Jeffersona za Ohanzu, koju je prihvatio, tražio prostor za udarac. Erceg mu je uzeo, povukao korak 2 i pogodio suprotni kut. 9. gol Ercega. Gosti su se stabilizirali i u 61. imali odličnu priliku. Pešić je probio desnu stranu, ubacio za Perkovića, kojem stipica brani sa 5-6 metara, a odmah potom i Tomičiću. Odmah je uzvratio Hajduk pod dimom nakon bakljade sa sjevera. Jefferson, krasna lopta iza leđa obrane, pravovremeno utrčavanje Ohanze, ali loša reakcija.
U 63. smanjio je Split. Perković je ubacio iza leđa obrane Hajduka za Ugrinu. Dojam je da je Ugrina bio u zaleđu. Dobar prijem lopte i pogođen suprotni kut za 3-2. No, 4 minute kasnije Hajduk ponovno bježi na 2 razlike. Odlična duga lopta Tome Bašića. Said je izdržao duel sa Škvorcom i sa 16 metara pogodio kut. Vrlo lijep pogodak, njegov 6. U 76. je probao Jefferson s 30 metara, uz puno problema odbio je Kukić. Tri minute kasnije još jedan lijep potez Hajdukovaca. Toma Bašić škaricama, vratnica je spasila crvene i vratara Kukića. Split je u završnicu krenuo na sve ili ništa, vrlo ofenzivno s 4 napadača. U 84. brza akcija gostiju, Pešić je pucao s desne strane, Stipica uspio odbiti. Minutu kasnije, Ohanza postavlja konačnih 5-2. Iskoristio je odlično proigravanje Tome Bašića, prošao vratara Kukića i zabio svoj 8. gol. Praktički igra bez obrana mogla je donijeti još koji gol do kraja, no ostalo je 5-2. 16. pobjeda Hajduka, kojim su se bodovno izjednačili s Osijekom, i 19. poraz Splita, koji je na 4 boda više od probuđene Cibalije. Borba za ostanak bit će zanimljiva. Te golove to su manje više bili pokloni, gdje smo pravili katastrofalne greške. Upravo sam mislio da sam neke stvari popravio u ekipi. Što se tiče defanzive, stabilizirali smo neke stvari, ali sticajem okolnosti, povrijedi se jedan igrač, golman ispadne, moram praviti neku novu formaciju, tako da je sve to sticajem okolnosti došlo do toga i našim greškama smo napravili velike poklone, napravili se prelagano smo dozvolili Ajduku da postigne te pogotke. The team I put all the energy for this, also refresh different players, but I need to improve. We need to improve, but don't need this game to more open. For the supporter is very nice, but score 5 goals, the other team score second goal, but for us don't like this game, attack you and attack me, it's not possible.